Zamisli ovo, dolaziš kući nakon napornog dana, ključ u bravi, tišina. Ne ona ugodna tišina prije spavanja, nego ona druga, gusta, teška. Kao da imaš još jednog nevidljivog sustanara koji ti šapće sve ono što si godinama ignorirao. Život sam otvara vrata stvarima koje nismo spremni čuti dok živimo s drugima. Prva stvar koju naučiš: nitko te neće spasiti. Ne mislim to kao pesimist, nego kao realist. Nema više da netko skuha kavu, da netko kaže da će sve biti u redu. Kad padneš, ti ustaješ. Kad zaboraviš kupiti kruh, ti si gladan. I u toj odgovornosti nema romantike, samo činjenice. No baš te činjenice te počinju oblikovati. Počneš cijeniti jednostavne stvari: kruh i mir, vlastiti prostor, vlastiti raspored i vlastitu dosadu. Jer dosada kada si sam više nije simptom, nego signal. Signal da je vrijeme da stvoriš nešto. Ili da konačno sjedneš sam sa sobom i pitaš: tko sam kad nema nikoga da mi kaže što da budem? U toj tišini počneš čuti glasove koji su uvijek bili tu, ali ih nisi slušao. To nije magija, to je stoicizam. Učiš prihvatiti ono što ne možeš promijeniti, a prestaješ kukati nad onim što si sam odabrao. I da, sam si odabrao biti sam. Možda nisi htio, možda si bio prisiljen, ali sada si tu i sada to postaje prilika. Sjećaš se kad si govorio da nemaš vremena za čitanje? Sad imaš. Sjećaš se kad si mislio da bi meditacija bila korisna? Sad možeš. Ali znaš što većina ljudi napravi kad prvi put živi sama? Počne bježati od tišine, u Netflix, u Tinder, u besmislene poruke bivšima. Jer mislimo da samoća boli. Istina, samoća nas ogoli, a bolimo mi sami. Naučiš da si zapravo jako loš suputnik samome sebi. I to je dobra vijest, jer sada imaš priliku postati bolji. Počneš čistiti stan redovito, ne zbog gostiju, nego jer te smeta nered. Kupiš biljku i učiš se brizi. Ponekad je zaboraviš zaliti. I gledaš kako vene. I pitaš se: brinem li se za sebe na isti način? Onda dođe ona večer, kad ti se ne ide van, ali svi izlaze i osjećaš se isključeno. Kao da život prolazi mimo tebe. I tada se događa prekretnica. Kad odlučiš ostati doma, ne zato što nemaš s kim, nego jer biraš svoj mir. To nije poraz, to je pobjeda. Tada učiš razliku između usamljenosti i samoće. Usamljenost je praznina. Samoća je prostor. A taj prostor možeš napuniti čime god želiš. Ali sada biraš pažljivo. Počinješ postavljati granice. Ljudi ti se čude. Kažu: kako to misliš da danas ne želiš pričati? A ti znaš da tvoje vrijeme, tvoja pažnja, tvoj mir imaju vrijednost. I onda se dogodi nešto neobično. Nisi više ogorčen što si sam. Nisi više žrtva. Počinješ osjećati mir. Dubok, čudan, nepoznat mir. Kao da si napokon došao kući, ne u stan, nego u sebe. U tom trenutku više ti ne treba publika. Ne treba ti netko da potvrdi tvoje misli. Svoje uspjehe više ne moraš dijeliti online da bi bili stvarni. Ne tražiš validaciju. Jer znaš, ono što jesi vrijedi, bez svjedoka. To je stoicizam u praksi. Marko Aurelije nije sjedio u savršenoj meditaciji. Bio je car u kaosu, ali je znao: ono što je pod mojom kontrolom, to uređujem. Ono što nije, puštam. I kad živiš sam, sve postane jednostavno. Ili si u miru sa sobom, ili nisi. I tada počinješ mijenjati stvari iznutra. Znaš što je najljepše u svemu tome? Nakon što prođeš tu fazu. Nakon što naučiš kuhati za jednog, smijati se sam i zaspati bez riječi laku noć, više nikada nećeš biti emocionalno ovisan o drugima. Ljude više ne biraš da te spase. Biraš ih jer želiš s njima dijeliti svoj već potpuni svijet. To nije samo lekcija, to je sloboda. I nitko ti je ne može oduzeti, jer si je stekao tamo gdje je najteže, sam, u tišini, u stanu, gdje si jedini gost bio ti.